Povodom obeležavanja 151. godine od smrti bugarskog revolucionara Vasila Levskog, u sportskoj hali u Dimitrogradu danas je po šesti put održan tradicionalni skakački miting Lavlji skok. Predsednik Atletskog kluba Balkan, Aleksandar Markov, zadovoljan je odzivom učesnika na ovogodišnjem mitingu. Oko 80-90 takmičara iz Srbije, iz Bugarske, iz gradova iz Srbije, iz Vlasotinca, Niša, iz Despotovca, iz Beograda, Dimitrovgrada, iz Pirota i iz bugarskih gradova Vidina, zatim iz Plovdiva, to su i takmičari iz Praveca i Vraca. Po meni organizacija je uspešna, zahvaljujući ljudima iz turističke organizacije i radnicima iz hale. Pre centralnog događaja koji je počeo u podne, od 11 časova je organizovano takmičenje atletskih škola u kome su učestvovali dečaci i devojčice od 1. do 4. razreda osnovne škole i deca predškolskog uzrasta. Prema rečima Markova, dosta njih je ostvarilo dobre rezultate. Tri skakačke discipline, skok u dalj, zatim troskok, skok u vis i za ove najmlađe početnike u atletičke škole B bilo je skok iz mesta. Za sad imamo zaista dobre rezultate, pre svega mislim na naše takmičare iz Dimitrovgrada, znači Simona Todorov, ona je atletska škola, a skočila je 123 u vis, to je novo dobar rezultat za taj uzrast. Zatim evo trenutno traje skok u vis i Ivana Petrović je već preskočila 135. Mogu isto tako da budem zadovoljen i skokom Vite Stamenova koji prvi put skače vis i on je preskočio 120, ipak su to početnici u skoku vis i oni su preskočili i lepo su skakali. I ovi drugi su, imaju dobro, ima puno ličnih rezultata i očekujem da oni budu budućnost atletskog kluba Balkan i da postižu dobre rezultate i za svoj klub i za naš grad i za školu, pa i za državu. Na mitingu je nastupilo preko 80 mladih atletičara iz Srbije i Bugarske, koji su se takmičili u skoku u dalj i skoku u vis. Svake godine na tradicionalni skakački miting Lavlji skok sa svojim trenerom Krasenom Conevim dolazi i atletičari iz atletskog kluba Ludogorec iz bugarskog grada Razgrad. Dneska smo se s pet sestezatelja. I bjahme se stjah na državno prvenstvo za mlađe i junior od Sofija, kar je to momičito mi stane državno šampionko za junior od prvenja skok. Други деца също се представиха много добре, те са и по-малки и сега ще се участваме. Какво очаквате днес? Ами очаквам добър резултат от моите състезатели, първо място от Димана в тройния скок. Надявам се, силно постижение. Всяка година те ни канят на гости, ни се отзоваваме на поканата на организаторите и участвам с най-добрите състезатели, които имам. Тук е бил и моя състезател Лъчезар Вълчев, който е бил европейски шампион миналата година в тройния скок, но сега няма дисциплина с него, затова той ни даде. Спортску манифестацију организује Атлетски клуб Балкан уз подршку туристичке организације Цариброд и Спортског савеза под покровитејством општине Димитровград.